Lijepi pozdrav i dobrodošli u drugi dan Budi dobro programa. Kako vam se čini naša jučerašnja vježba iz današnje perspektive? Nekim osobama opuštanje ide iznenađujuće lako, dok je nekima teže nego što su očekivali. I jedno i drugo je posve normalno. I na ovom putu vjerojatno ćete doživjeti i jedno i drugo iskustvo. Naš se svaki dan mijenja i svaki puta kada ćete raditi ove vježbe, osjećati ćete se potpuno drugačije. Zapamtite da ovim vježbama nije cilj da budete potpuno bez misli, nego da i u svoje misli budete opušteni. Ponekad imamo velika očekivanja koja nam smetaju u tome da se potpuno prepustimo opuštenju. No istina je da i do velikih ciljeva stižemo malim, ali redovitim koracima. Vaše je samo da ustrajete i da svaki dan uložite mali napor prema tome da budete posve dobro. Pa krenimo. A sada se udobno smjestite. Polako udahnite i izdahnite. I polako zatvorite oči. Osjetite kako vam se tijelo sa svakim izdahom opušta sve više i više. Udahnite duboko i polako izdahnite i osjetite ugodnu težinu svog tijela. Kako su vam stopala ugodno naslonjena na podlogu i kako su vam ruke ugodno teške. Osjetite svoje tijelo kako se prepušta ovoj ugodnoj opuštenosti. Sada obratite pažnju na zvukove oko vas. Oni dolaze i odlaze. Zvukovi kruže oko vas i ponovo odlaze, ostavljajući vas u sve većoj i sve ugodnijoj opuštenosti. Dozvolite zvukovima iz okoline da odlaze i dolaze. Nemojte ih slušati, nego ih samo pustite da tu negdje kruže oko vas. Sada obratite pažnju na svoje tijelo. Samo budite promatrač svog tijela i skenirajte ga da vidite kako se osjeća. Polako pređite svojim tijelom od stopala,
od nogu do glave i cijelim putem nazad. Primijetite koji dio tijela vam je opušten, a koji napet. Nemojte se truditi silom opuštati bilo koji dio tijela. Samo se iznutra promotrite. Ako vam misli odlutaju, samo ih polako vratite i nastavite gdje ste stali. Samo primijetite kako vam se tijelo osjeća, bez želje i namjere da to promijenite. Samo osjetite svoje tijelo. A sada obratite pažnju na svoj dah. Udahnite i osjetite kako vam se pluća pune svježim i čistim zrakom. I polako izdahnite. I samo prirodno dišite i obratite pažnju na svoje disanje. Samo primijetite kakav vam je udah i kakav vam je izdah. Da li dišete duboko ili plitko, brzo ili sporo, samo to primijetite. I sada ako želite, možete i krenuti brojati svoj dah. Udah je 1. Izdah 2. Ponovni udah 3. I 4. Polako i prirodno. I kada dođete do 10, samo krenite iz početka. A sada otpustite svoj um. Dopustite mu da radi što želi, da misli jednu misao ili 100 njih. Dopustite da vam misli lete, da odlutaju. Ili jednostavno dopustite da vam se um prirodno isprazni. Samo ga oslobodite. Pustite svoj um slobodno. Bez truda i bez napora.
A sada polako vratite pažnju na svoje tijelo. Osjetite svoje tijelo i osjetite kako su vam stopala ugodno težinom naslonjena na podlogu. Kako su vam ruke ugodno teške. I kako ste cijelim tijelom ugodno i udobno opušteni. Udah i izdah. I osjetite kako se prirodno punite svježom i odmornom energijom. Udah i izdah. I potpuno ste svježi i odmorni. I kada ste spremni, polako otvorite oči. Kako se osjećate? Da li se osjećate drugačije nego prije vježbe? Ako želite, ugodno se rastegnite. Bravo za vas, jer ste ustrajali u drugom koraku u ugodnu opuštenost. I čekam vas sutra na istom mjestu. I budite mi dobro.